tamo Melani Bosić, odnosno Nikolina Ćosić za Slavoniju Žito, Bosić će biti posljedna trakacija, druge trakacije Lara Gojčin za Aska i Ahmađić Slavonija i Petra Tardeli Zagreb. Za sada će se voditi ovdje dvoboji Aska i Slavonija. Evo Slavonija Žito mijenja, Nikolina Ćosić i tu za Ask Andreja Tumanić, da vidimo potpuno isto mijenjaju, evo čak možda Ask malo brže, Zagreb na trećem mjestu, sada kad se trče u zavoju, onda ulaze u prvu stazu. Za Slavoniju sada trči Ivo Akmanđić, Lara Kojišnji za Ask, to bi tu također trebalo biti negdje izjednačeno, a onda čekaju Krovo i Mauk, pa posljednje interakcije Bosić i Čoharić. Za Zagreb, Crnjaci i Vita Cik. Ask 5 metara prednosti, što znači da njihova interakcija ovdje ulazi prva, u prvu stazu za izmjene. Evo mijenja Ask, dakle 20 metara je zona izmjene, mijenja Slavonija, bitno je stajati unutar plavih linija, plavih takozvanih jedinica i mijenja Zagreb, sada već osjetna prednost za Ask. Trči Teja Krolo, Petra Mauk za Slavoniju, a za Zagreb Barbara Crnjac, skakačica s motkom, skakačica u vis. Sada još 100 metara do posljednje štafete. Aska za Aske, toči sada Petra Cokarić, Teja Krolo, evo predaje, druga je Slavonija, treći Zagreb. I Cokarić sada ima komotnu situaciju, mora samo paziti dakle, prvu stazu i naravno da ne ispadne palica. Da vidimo kako mijenja Slavonija, Mauk Bosić. Bosić sprinterica na 100, 200 i 400, ali prevelika je to prednost i Zagreb koji je treći, evo sada trči Vita Cik, također skakačica s motkom, skakačica u dalj, evo članica štafete. Evo nam, dakle, 3.56, odličan rezultat, ispod 4 minute za štafetu Aska, njihova seniorska štafeta, inače ima i 3.52, a sada evo 3.56, Slavonija druga i Zagreb treći, evo, tu su podijeljene medalje, vidjet ćemo djevojke na postolju,